Predsjednik Putin je bio vrlo jasan u svojoj izjavi i u svojim iskazima, svojim stavovima. Pored Stoltenberga odmah izašao i Lloyd Austin, također sa izjavom da to ne deluje kao realni uslovi za primjer, on je rekao primjer je u ovom trenutku. Kom pravcu ide situacija posle ovoga? Otprilike Putin je ovo uradio kao da je radio za istoriju. Kao da je u stvari hteo da ostane trag o tome da je u posljednjoj fazi pred ko zna kakve, ne daj Bože, velike događaje, neko još uvijek poslao poruku da postoji mogućnost da se ovaj voz koji ide u provaliju zaustavi. Tako da u tom smislu razumljivo je da ljudi koji pripadaju političkoj klasi koja je davno izgubila bilo kakav racionalan odnos prema životu i prema pogotovo onima pred kojima će odgovarati za njihove živote i za njihove sudbine, da će oni raditi ono što im je agenda i da će reagovati tako kako su reagovali. Ja mislim da je to bilo uračunato u ponudu koja je poslata iz Moskve.